vidjeti evo našu 4. epizode reakcije, ja mislim da je 4. nisam siguran, ali nema veze ili je 3. Znači evo našu 3. ili 4. epizode reakcije, danas ćemo raditi reakciju na huligan iz gimnazije Veneu Vanđeo. Znači eto, ja ću šutit pa ćemo možda se malo nasmije pa ću na kraju klipa reći sve zato što je pjesma da ne bi dođe do pola rime i stani, pa evo, na kraju ću ja sve tu reći kakva je pjesma, je li dobro sve i tu. Ajmo pogledati pjesmu napokon, da ne odužavam više. Jel to? Sve zbog jedne četvorke. Nažalost. Oprosti, ali ja ne mogu protiv sebe. Mogu makar zbirku dobiti. Evo. A ja to dodao. Čujemo se. Kada sam te prvi put sreo, znao sam odmah da ti si Veneov anđeo. Na času fizike ja sam te upoznao, u tebi sam rješenja zadataka prepoznao. U tvojoj blizini mogao sam sve, gradivo sam znao, skraćivao razlomke. U tebi sam vidio logaritme lagane, al ti si nažalost imala druge planove. Od tvojeg srca izgubio sam formulu, postala si imaginarni dio u mom modulu. Ostavila mene, ti si na cjedlu i sada vježbam sam u svom ovom crnelu. Bila si moja najdraža jednačina, kako da oprostim nakon ovog zločina. Sa drugim sada zbirke ti prerađuješ i nove petice sa njim dočekuješ. Ja te zovem, ti mene čuješ, jer ti sa njim novo gradivo utvrđuješ. Možda on ima od mene prosjek bolji, al nikad neće moći kao ja da te volim. Dotakao sam dno, kao nikad prije. Dobio sam 4 znacne geometrije. Htio sam vezu, ali ti si htjela šemu. Zbog tebe zaboravih Pitagornu teoremu. Mislio sam uvijek ću tagirati tvoju kružnicu, ali za popravni ispit samo dobih pozivnicu. Ma kakav popravni, ja neću dobiti drugu priliku, kao što ni nula nikad neće biti u nazivniku. Valjda ćeš, draga, shvatiti jednog dana da u ljubav nije važna samo dužina šesta. Bila si moja najdraža jednačina, kako da oprostim nakon ovog zločina. Sa drugim sada zbirke ti prerađuješ i nove petice sa njim dočekuješ. Ja te zovem, ti mene čuješ, jer ti sa njim novo gradivo utvrđuješ. Možda on ima od mene prosjek bolji, al nikad neće moći kao ja da te volim. Lijepa kao anđeo, pametna kao Vene. Od uvijek sam mislio da ti si prava za mene. Sada pokušavam preći preko svega. Za mene si postala samo razredni kolega. Bio sam nepobjediv, ali ti si me pobjedila. Sve moje zbirke jednim pogledom zaledila. Svaki moj sinus u mom srcu si uzbudila. I zbog tebe sada stojim na ivici ludila. Ostaje mi sada ova tužna pjesma, sve naše slike i stara pisma. Falit će mi samo oni naši dani, kad smo u klupi sjedli sami, lijepi, mladi i nasmijani. Bila si moja najdraža jednačina, kako da oprostim nakon ovog zločina. Sa drugim sada zbirke ti prerađuješ i nove petice sa njim dočekuješ. Ja te zovem, ti mene čuješ, jer ti sa njim novo gradivo utvrđuješ. Možda on ima od mene prosjek bolji, al nikad neće moći kao ja da te volim. Volio sam te, al sam prelagano nasjeo na tu misao da si moj Veneov anđeo. Kraj. Volio bi da ima još pjesme, zato što pjesma kida, bije, sve najbolja pjesma, znači na svijetu. Meni se ova pjesma sviđa, možda vi hejteri ovi, znači hejtate ovu pjesmu, mrzite ili nešto tako, ali meni je pjesma sve 5, za ovu pjesmu cool, pjesma normalna, mislim nije normalna, nenormalna, tako je to. Ono, dobra je skroz pjesma, dajem
zadnju ocjenu od 1 do 5, 5. Prosjek 0,5 ove pjesme, već prebaci na huligane. Znači, lajkujte ovaj video, podijelite s prijateljima i preplatite se na kanal. I ako želite nešto da snimim još, ostavite komentar, ali nešto, šta je meni u mogućnosti, ja ću vidjeti mogu li ja to snimit. Ako mogu, snimit ću, ako ne mogu, ne mogu. Znači, meni je pjesma odlična, ne znam, možda zato nekima što se radi o školi pa im zagorča život, ali meni nije draga škola, ali ovo je pjesma, ne mogu reći kakva, predobra. Sve u svemu ovo je predobra pjesma, 5 bije ljude ova pjesma i mi se vidimo u sljedećoj epizode, ćao. I samo da vam kažem, snimio sam reakciju, još jedno izlazi klip i tako sada ne znam koja je. Znači, mama kakio sam, to očekivajte. Znači, mi vidimo u sljedećoj epizode, ćao.